Da, u pravu ste, evo, općina Lukavac je u fazi osposobljavanja i opremanja vatrogasne jedinice. Započeo smo sa opremanjem ličnom opremom, a nastavit ćemo i sa opremanjem formacijskom opremom. Prije mjesec dana smo nabavili 21 radno odijelo za naše vatrogasce, kompletna, znači radna odijela, a evo sada smo, kao što vidite, nabavili i 10 intervencijskih odijela. Ovdje vidite dva pripadnika vatrogasne jedinice koji su potpuno opremljeni, znači sa novim intervencijskim vatrogasnim odijelima koja im omogućavaju prilaz vatri i uspješno gašenje požara, kao i njihovu zaštitu pri gašenju požara. Ova odijela se sastoji znači od zaštitne jakne, zaštitnih pantalona, rukavica, čizama i zaštitne kacige sa vizirom. Nastojat ćemo i u daljem periodu da u potpunosti opremimo našu vatrogasnu jedinicu i sa ličnom i sa formacijskom opremom. Uglavnom su sredstva obezbjeđena za ovo iz budžeta općine Lukavac. Naravno, ovo su obezbjeđena sredstva iz budžeta općine Lukavac, a kako ste rekli na početku, u posljeratnom periodu nismo do sada imali mogućnost da nabavimo nova odijela. Ovo je prvi put, znači, da nabavimo nova odijela. Do sada su to bila pomoć od Eufora ili tako skromne neke polovna odjeća. Evo sad naši vatrogasci imaju novu intervencijsku opremu. Hvala.